Luce, mogu li te nešto pitati? Možeš, ali imaš minutu. Što si htjela biti kao mala? Pjevačica, frizerka, svašta. Zadnji album koji si kupila? Josipa Lisac dobila. Najdraži kostim za maškare? Bila sam koklinka ruže, imala sam ogromnu spužvu na glavi. Tjestenina ili meso? Meso s tjesteninom. Tko je tvoj najveći obožavatelj? Roditelji, ali najviše tata. Gdje bi voljela živjeti da ne živiš u Hrvatskoj? Irska. Smisli neku poslovicu? Bi, ne bi, znači da ne bi. Sjećaš li se snova ujutro? Uglavnom da. Najdraži domaći pjevač? Oliver. Baviš li se nekim sportom? Hodanje po Arunu. Imaš li neku fobiju? Klaustrofobiju. Što bi učinila s novcem koji bi dobila na lutriji? Uplatila starcima onak neko masno putovanje. Gubiš li kišobrane? Uvijek. U slobodno vrijeme najviše voliš? Otkrit novu glazbu, dobru ili film. Kiša ili snijeg? Snijeg u svakom slučaju. Vjeruješ li u sudbinu ili misliš da smo sami krojači vlastite sreće? Apsolutno sudbina, uvijek. Gdje ideš na sljedeće ljetovanje? Ovi se koliko ću love imat. Znaš kaj je zapravo gotova ti ova minuta, dosta.